Prije 100 godina Goražde je izgledalo sasvim drugačije. Centar grada činili su džamija, medresa, dućani, karavan-saraji i han. Na mjestu ovog objekta nalazila se džamija Džaferbega Sječića. Pored džamije bila je njegova medresa. Kroz ovu medresu od 1900. do 1914. godine prošlo je oko 250 učenika sa područja Čajničkog, Rogatičkog i Višegradskog streza. U Gazi Husrelbegovoj biblioteci pronašla sam ovaj spisak učenika medrese koji će biti zanimljivo dešifrovati. 1930. godine medresa je zatvorena, a potom i porušena. Oko džamije i medrese bili su dućani, a cijeli niz dućana nalazio se i na mjestu današnjeg hotela. 7. juna 1960. godine dućani su oduzeti i porušeni. Na lijevoj obali Drine postojao je karavan-saraj koji je progutao požar 1725. godine. Pored njega nizvodno od mosta stajao je han Kolobara, zadužbina Džaferbega. Kada iza ovog objekta skrenete u prvu ulicu lijevo, ugledat ćete vatrogasni dom. Međutim, nekada se na njegovom mjestu nalazio han koji je pripadao Huseinu Obačaninu. Danas od starog urbanog središta s džamijom, medresom, dućanima, karavan-sarajima nije ostao ni trag. Tako je nestalo stoljećima staro jezgro Goraždanske čaršije.